Sura 100. Al-Adiyat. Oni koji jure. Spuštena u Mekki. 11 ajeta. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Tako mi onih koji dahćući jure, pa varnice vrcaju i zorom napadaju i dižu tada prašinu, pa u njoj u gomilu upadaju. Čovjek je zaista gospodaru svome nezahvalan i sam je on toga doista svjestan. I on je, zato što voli bogatstvo, radiša. A zar on ne zna da će, kada budu oživljeni oni koji su u grobovima i kada iziđe na vidjelo ono što je u srcima, gospodar njihov toga dana sigurno sve znati o njima.